Evo, u završnici smo kampanje za parlamentarne izbore. Svaka lista treba imati na sebi istaknute pojedince, kako smo to imali za Europski parlament, i svaki od njih je povukao one birače koji su osobito pratili njegov rad i odobravali ga. Pa u tom smislu moram reći da sam osobito zadovoljna što u 6. izbornoj jedinici imamo našu gradonačelnicu i što u stvari smo kroz njenu kandidaturu na listi omogućili ne samo Siščanima, nego i svima onima koji ovdje žive i šire izvan grada, a znaju koliko je ona uspješna, da imaju za koga glasati. Dakle, ne samo za ono što nosi stranka SDP kao suprotnost svemu onome što radi HDZ, nego i pojedinci koji u stvari svojim radom svakodnevno dokazuju koliko je SDP u stvari stranka potencijala i koliko može pružiti narodu. Ne samo da dijelimo optimizam, nego budući da smo svaki dan među ljudima i razgovaramo sa njima, i to ne radimo samo svake 4 godine kao što to sada rade HDZ-ovci, nego smo svaki dan na terenu, ljudima je dosta praznih obećanja, žele rezultate rada, žele konkretne ljude koji će se boriti za njihove stvari, kao Biljana Borzan koja dakle direktno rješava i utječe na živote ljudi kroz svoje djelovanje u Europskom parlamentu. Drago mi je da ona sada kroz Europski parlament provodi nešto što je u Sisku prepoznato još prije 2 godine. Znači, u Sisku je krenuo projekt Od njive do stola, gdje smo sa najbogatije, najcertificiranije tržnice u Republici Hrvatskoj, a to je upravo gradska tržnica Sisak, gdje imamo 100 certificiranih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, krenuli sa akcijom da njihovi proizvodi završe dakle na stolovima naših mališana i u predškolskim objektima i u osnovnoškolskim. Već tada smo krenuli govoriti da je nužno da smo samodostatni što se tiče poljoprivrednih proizvoda. Godinama već govorimo da je energetska ovisnost i proizvodnja temelj neovisnosti države, da nije dovoljno držati se za džep, za srce i govoriti da volimo domovinu, nego da je moramo osigurati neovisnost. Dakle, sve je to povezano od OPG-ovaca, od poljoprivrednih proizvoda do INA rafinerije i želje da dakle nešto što nije još uvijek u nepovratnoj situaciji, nešto što se još uvijek može promijeniti sa političkom odlukom, spasi. Ne samo spasi zbog radnih mjesta i zbog ljudi, iako ja uopće ne sumnjam da bi ti ljudi koji su vrhunski stručnjaci našli vani znatno bolje plaćene poslove, ali kome je cilj da ljudi odu živjeti vani, kome je cilj da mladi stručnjaci koji su se naučili ovdje raditi odu van, i kome je cilj da nafta koja se prirodnim padom slijeva dakle iz Strušca u naše naftne rezervoare se naftovodom vodi u Mađarsku i da nam onda Mađari to skupo preprodaju ovdje na naše tržište. Ništa nije nepovratno učinjeno, još uvijek građani mogu 5. srpnja izaći na izbore, izabrati vladu koja će zastupati hrvatske interese, izabrati ministre i premijera koji će znati da su oni ispred Republike Hrvatske, i izabrati ljude koji ne daju pusta obećanja, ne obećavaju 25 godina brze ceste i mostove, nego naprave ono što je potrebno.